Film kojeg smo dugo čekali. Dvije legende u jednoj priči. Svijet je upoznao različita iskušenja, sretne uzlete i stalne bitke. Ali od svih bitaka otkako je svijeta, najtrajnije su one između roditelja i djece. Ovo je priča o mladiću koji je prekasno shvatio da vlastita oca može pobijediti samo ako postane poput njega. Ovo je i priča o jednoj djevojčici koja je svoje snove mogla ostvariti jedino tako da prođe ispod duge. Animirana priča koja će nas zabaviti i poučiti, o kojoj ćemo dugo razmišljati. Djeco, povedite u kino i svoje roditelje.